Pa evo, čekamo ekipu Širokog Brijega. Nadamo se jednoj dobroj utakmici, sasvim sigurno da uvijek u susretima između ta dva protivnika bude dosta zanimljivo. Nadam se da će tako biti ovaj put, da će gledalci uživati. A ja se nadam da će naša ekipa osvojiti 3 boda, zato spremamo se čitavu ovu sedmicu. Pa je sigurno, kao što ste rekli, novi ispit. Jer ova Liga 6 tako i donosi praktički svako kolo, donosi derbi. Eto, nakon ovog uvoda sa Zrinskim, gdje smo igrali jednu ne baš za nas dobru utakmicu, ali eto, u derbi je najvažnije ne izgubiti. Idemo na Grbavicu i nakon ona tri poraza u prošlom dijelu prvenstva, vrijeme je da i mi pobjedimo. Važna utakmica za nas, pobjeda nas praktički jedino ostavlja u igri za titulu, mada ima još posle 6 kola. Mislim da smo svi s toga svjesni, evo nakon ova 4 neriješena rezultata da je vrijeme da sve uradimo, da dođemo do nova 3 boda. Sigurno da neće biti lako, evo i Sarajevo je nakon dužeg vremena zabilježilo pobjedu, juri to 3. mjesto i tako da očekujemo u subotu jednu kvalitetnu utakmicu gdje ćemo, nadam se, evo nakon dugog vremena mi na kraju slaviti. Ponište jako važna utakmica, kako za jednu, tako i za drugu ekipu. Posljednju par kola jedna druga ekipa su u problema rezultatskim. Imamo jako puno problema sa povređenim igračima, kako mi, tako i Zrinski, ali mi ćemo pokušati da ponovimo igru od jesenas, kada smo napravili dobar rezultat, koliko ćemo u tome uspjeti, vidjet ćemo.